Čista pozitiva, emisija o programima kojima je za cilj dobrobit djeteta. Uređuje i vodi Sonja Barčanec. Dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Čista pozitiva koja se bavi programima za dobrobit djece. Ja sam urednica i voditeljica Sonja Barčanec. Zanimljiva suradnja Koprivničke osnovne škole Đuro Ester i Češke osnovne škole iz Daruvara provedena je ove godine po treći put za redom. Detalje o tome što su učenici naučili i što će na kraju proizaći iz ovog projekta reći će nam pedagoginja Koprivničke škole Jasna Relja. Osim toga, u emisiji će biti riječi o novoj radionici knjižnice i čitaonice Fran Galović Koprivnica pod nazivom Digitalni laboratorij te ostalim programima koje knjižnica provodi. Ostanite uz nas. Čista pozitiva. Dakle, ove godine treći put za redom ostvarena je suradnja Koprivničke osnovne škole Đuro Ester i Češke osnovne škole iz Daruvara. O kakvoj se suradnji točno radi reći će nam pedagoginja škole Đuro Ester Jasna Relja. Dobar vam dan i dobrodošli u ETR Radio Drave. Dobar dan. Evo ga, naša suradnja je započela prije 3 godine u okviru izbornog programa građanskog odgoja u 8. razredu. U okviru nastave građanskog odgoja imali smo zadatak ostvariti terensku nastavu u okviru bilo koje dimenzije građanskog odgoja i ja sam evo kao nastavnica koja je vodila tada građanski odgoj, odlučila da to bude područje međukulturne dimenzije, dakle upoznati se sa nacionalnim manjinama u Republici Hrvatskoj, zato što su mi učenici kroz nastavu pokazali nekako najviše interesa upravo u tom području. Može ovako malo konkretnije, što su djeca to učila? U okviru međukulturne dimenzije građanskog odgoja učili smo Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina, dakle učili smo koja sve prava nacionalne manjine u Hrvatskoj imaju, od područja obrazovanja, kulture, sudjelovanja u upravnim tijelima vlasti. Učili smo u okviru toga što je osobni i nacionalni identitet, kako stvaramo nacionalni identitet, kako utječe globalizacija na nacionalni identitet, koje su osobitosti nacionalnog identiteta Republike Hrvatske, dakle učili smo materijalnu i nematerijalnu baštinu Republike Hrvatske i onda smo te sadržaje kroz kviz i kroz upoznavanje naših međusobnih škola nastojali vidjeti u praksi. Ono što nam je jako pomoglo, dakle sve to što smo naučili u teoriji, mogli smo u Češkoj osnovnoj školi Jana Amosa Komenskog u Daruvaru vidjeti direktno na mjestu. Dakle, tamo smo, kad smo posjetili školu, tamo smo pratili nastavu na češkom jeziku nekoliko sati. Jedan dio sati smo imali predviđene za teme o nacionalnom identitetu u okviru građanskog odgoja koje smo zajedno obradili i nakon toga smo upoznali njihov grad i znamenitosti Daruvara. S tim što moram reći da su onda učenici njihove škole uzvratili uzvratni posjet našoj školi Đuro Ester, gdje smo isto tako upoznali Koprivnicu i upoznali još neke teme u okviru građanskog odgoja koje smo evo zajednički tako putem terenske nastave ostvarili. Baš sam to željela i spomenuti, zanimljivo je to da su Daruvarčani dakle došli k vama, prije toga ste vi bili u posjetu njima. Tako. Djeca kojih razreda sudjeluju u ovom projektu? Znači, prošle i pretprošle godine to su bili učenici 8. razreda koji su bili polaznici izborne nastave građanskog odgoja, a ove godine su to bili učenici 6. razreda koji su bili polaznici izvan nastavne aktivnosti građanskog odgoja. Kraj ovog projekta donijet će jedan leksikon. Otkrite o čemu se tu radi. Tako je. Ove godine, pošto su učenici pokazali najviše zanimanja za evo ovu međukulturnu dimenziju građanskog odgoja i pošto su bili jako zadovoljni i naši i njihovi učenici sa ovakvim oblikom suradnje gdje su upoznali dakle i druge kulture i drugi jezik, mi smo ove godine odlučili da napravimo jedan zanimljiv projekt koji će u stvari biti nastavno sredstvo. Napravit ćemo biografski leksikon osoba koje su kroz hrvatsku povijest dale doprinos hrvatskom nacionalnom identitetu. Učenici su radili biografije tih osoba i naše škole i njihove škole i sve te biografije ćemo objediniti na jednom mjestu i dobit ćemo dakle jedan mali leksikon koji će biti
nastavno sredstvo i koje ćemo koristiti i naša i njihova škola u okviru nastave građanskog odgoja, nastave povijesti, geografije, hrvatskog jezika, dakle može se evo koristiti u nekim, još nekim predmetima. Evo, rekli smo na početku da je ovo treći put za redom ostvarena suradnja. Kako je proteklih godina završen projekt? Da li je možda isto došlo do nekakvog sličnog leksikona ili nečega? Nije bilo, bila je samo suradnja. Dakle, ovo se pokazao projekt na kraju koji je nekako bio rezultat onih svih interesa učenički koji su se pokazali tijekom ove tri godine. Uvijek smo ostvarivali teme u ovom području, dakle upoznavanja nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj, posebno češke nacionalne manjine, njihovih udruga, čeških beseda, njihovih kulturnih aktivnosti, tako da evo, korisna je bila suradnja tijekom ove sve tri godine. Evo, po vašim riječima mogu zaključiti da ste zadovoljni ovom suradnjom, a planirate li ju nastaviti? Jako smo zadovoljni, najviše što nam to evo pokazuju naši učenici, dakle pokazuju veliko zadovoljstvo suradnjom i ona se svake godine odvijala dakle u dva susreta. Mi smo posjetili Daruvar, oni su posjetili Koprivnicu i u okviru toga smo evo sve ove što sam rekla navedene teme ostvarivali i naravno evo na naše zadovoljstvo nastavljamo suradnju idućih godina. U redu, onda želim da vam idućih godina završi na ovako jedan koristan i produktivan način kao i ove godine. Hvala vam lijepo. Puno vam hvala na gostovanju u emisiji Čista pozitiva. Hvala i vama, doviđenja. Čista pozitiva. Idemo na glazbenu pauzu pa se vraćamo u emisiji Čista pozitiva.
Čista pozitiva. Evo nas natrag u emisiji Čista pozitiva. U ovom dijelu emisije proći ćemo kroz aktivnosti za djecu koje provodi Koprivnička knjižnica i čitaonica Fran Galović. Knjižnica je ovaj tjedan započela s provedbom nove radionice pod nazivom Digitalni laboratorij. Kao što nam je rekla knjižničarka dječjeg odjela Ida Gašpar, ova radionica nova verzija Mreže Plus koju knjižnica redovito provodi. Radi se o novom programu informatičkog i informacijskog opismenjavanja u kojem polaznici mogu naučiti što su to mikrobitovi, kako koristiti Web 2.0 alate i korisne web stranice. Ovog je puta sve malo više usredotočeno na tehnologiju, upravo zato što to više djecu zanima, pogotovo robot. Rekla nam je knjižničarka Ida Gašpar. Radionica je predviđena dobi i predznanju polaznika. Do kraja lipnja održavat će se srijedom, a s početkom novog ljetnog radnog vremena radionica će se provoditi četvrtkom. Čista pozitiva. U subotu je u gradskom parku održana pričaonica za bebe i malu djecu do 3 godine kad bi drveće hodalo, tjelesne aktivnosti na otvorenom. U pričaonici koju je organizirala Koprivnička knjižnica sudjelovalo je 36 beba i male djece i 46 roditelja, djedova i baka, ukupno 82 posjete. Pričaonice u gradskom parku već se godinama odvijaju u lipnju kada je vrijeme najpogodnije za organiziranje aktivnosti na otvorenom. Vanjski prostor pravo je bogatstvo osjetilnih doživljaja, a djeca u najranijoj dobi osobito su zainteresirana za sve pojave oko sebe i zato treba koristiti njihovu prirodnu radoznalost. Djeca su u pričaonici promatrala prirodu, biljke i kukce i čitali priču Kolač prijateljstva. Kao što kažu organizatori iz knjižnice, djeca vole boraviti na otvorenom, a kretanjem razvijaju svoju snagu, koordinaciju i ravnotežu, pa su tako odgajateljice Marija Sesvećan i Gordana Bonta osmislile čitav niz aktivnosti koje su razveselile sve male posjetitelje. Čista pozitiva. Ovo je utorak u čitaonici Tiska knjižnice i čitaonice Fran Galović Koprivnica predstavljena nova knjiga i to namijenjena djeci pod nazivom Julikina kuharica iz Samobora. U predstavljanju knjige sudjelovala je autorica Vlatka Lamot Lajšić, njena kćerka Karla Lajšić koja je sudjelovala u snimanjima za knjigu i urednica knjige Petra Somek. Autorica je osmislila priču u kojoj glavni likovi, djevojčica Julika i njezin pas Oskar, pronalaze staru bakinu kuharicu koja super miriše, sadrži recepte i savjete zašto je zdrava prehrana važna. Uz priču o Juliki, kuharica sadrži jednostavne, zdrave i ukusne recepte u čijoj pripremi mogu sudjelovati i djeca, dodatne savjete i ideje za pripremu, važna pravila kod pripreme hrane i nutricionističke savjete pravilne i uravnotežene prehrane. Djeca i roditelji dobili su preporuku što mogu pripremiti kod kuće odmah nakon promocije knjige za koju su dobili i jedan čaroban sastojak. Radi se o ekološki uzgojenom luku iz Donje Dubrave, Dobravskom ljuku, koji je iznenadio sve posjetitelje. Na kraju promocije djeca iz dječjeg vrtića Tratinčica pod vodstvom odgajateljica Sonje Široki i Ljiljane Modić izvela su program u kojem su pokazali što o zdravoj prehrani misle djeca. Uravnotežena i zdrava prehrana ima značajan utjecaj na djetetov razvoj i napredak, a temelje za usvajanje zdravih navika treba uspostaviti u što ranijoj dobi. Upravo i zbog toga proveden ovaj program. Čista pozitiva. Suit me, got me stunned by her.
so she start pursue me. She tell me how she don't want to lose me. Your sweet talk and she start seduce me. You be using her and shoot me. See that booty, loving you is my duty. Girl, I like your style. Just the way all you dress, nothing is too revealing. I love your cool profile. Your beautiful smile makes you so appealing. Girl, it's driving me wild. I wait to embark on a memory belief. Girl, I can't hide my feelings, so revealing. My heart is up for stealing. I wanna feel, I wanna hold, I wanna touch your body. Get used to the constant doting. Wings of love feel like I'm floating. Wonderful words read like I'm quoting. Girl, it's clear what I'm promoting. Can't pass my way without touching or groping. Girl, I feel like you're loping. Yes, I'm hoping. Honeymoon, let's go sloping. Girl, I like your style. Just the way all you dress, nothing is too revealing. I love your cool profile. Your beautiful smile makes you so appealing. Girl, you're driving me wild. Can't wait to embark on a memory belief. Girl, I can't hide my feelings, so revealing. My heart is up for stealing. To sve u ovotjednoj emisiji Čista pozitiva. Reprizu emisije možete poslušati sutra u subotu s početkom u 9:30, a novo izdanje emisije na rasporedu je idućeg petka u isto vrijeme. Lijep pozdrav! Čista pozitiva, emisija o programima kojima je za cilj dobrobiti djeteta, uređuje i vodi Sonja Barčanec.